Pozdrav, ja sam nev. Inspektor Antonio i danas ću vam predstaviti Volkswagen T-Crossa iz 2020. godine. Vozilo dolazi od prvog vlasnika te je prošlo 41.000 km. Uredno je servisirano, te dolazi u lijepom paketu opreme. Naravno, vozilo smo ispitali uređajem za mjerenje oraka, te nam ne pokazuje nikakva odstupanja. Ja se ispričavam, malo na suncu, znači sve je do 180 mikrona, što je sama tvornica propisala da bude tako, znači tvornički je orak. Od opreme vam izdvojio prednje svjetlo za maglu, senzor za parking, naravno tu imate i kameru, vjetrobranskom staklu, ove predivne aluminijske naprotke, imate krovne nosače, te stražnje senzore za parking. Prtljažnik je stvarno dosta prostran. Naravno, ovdje vam je kompaktni rezervni kotač, te stražnja klupa vam je preklopna, znači i lijeva i desna strana. Možete si pogledati slobodno na hotspotovima. Stražnja klupa stvarno uredna, sve u lijepom stanju. Ovdje imate dva C porta, znači za mobitel puniti, te sva četiri električna podizača, znači iza i naprijed, stvarno sve uredno. Vozilo smo dijagnostički ispitali, te nam ne pokazuje nikakve greške, sve lijepo zeleno svijetli, što je bilo naravno za očekivati za ovako uredno vozilo. Evo, bude vam i upalio vozilo pa da čujete kako lijepo pali i radi. Ja, stvarno odlično pali vozilo. Ovdje imate na dodir ekran. Znači, što vas zanima, to kliknete. Ovdje vam je klima uređaj. Naravno, još dva C priključka. Ovdje vam je upaljač. Cup holderi, tempomat, sva četiri električna podizača sa stražnjom blokadom, električno pomicanje retrovizora i sa grijanjem retrovizora, automatska svjetla. Stvarno vozilo jako uredno, sigurno nećete požaliti sa ovakvim vozilom. Vozilo će vam biti već danas na Neostar platformi i ja se nadam da se što prije vidimo na probnoj vožnji. Pozdrav!